Svi znamo da je roman kraljica književnosti, više se čitaju romani nego i zbirke priča, i putopis, i esej, i poezija. Međutim, evo, Davor i ja smo nešto malo otvorili priču, nismo se godinama sreli, da se nešto događa u zadnje vrijeme, ne samo u Hrvatskoj, nego i na planu svjetske književnosti, da kratka priča ili malo duža kratka priča, ne znam kako bi je nazvao, pripovijest i to, da postaje zanimljiva sve više ljudima, da li zbog stila života ili ne znam šta sve presuđuje tome, da li i pojave i interneta i toga što su ipak i novinske priče odradile svoj posao, ali evo, kratka priča ili malo duža kratka priča se čita više nego možda prije 20-30 godina. Evo, jako sam sretan što ovdje u Rijeci mogu predstaviti svoju zadnju knjigu, to je Priča o samoći, knjiga za odrasle. To je 10 priča, knjiga je izišla proljetos i imao sam tu sreću, izišla je u 2000 primjeraka i u nepuna 4 mjeseca je bila rasprodana, tako da večeras predstavljamo drugo izdanje. To su priče koje govori o osamljenim ljudima, samotnim ljudima, našim suvremenicima. U njoj sam sabrao priče koje sam pisao proteklih 4 stoljeća. Većina njih je nastala u zadnjih 7-8 godina i nekako mi je drago da je obična čitalačka publika u tim pričama o samoći našla očito i djeličke svoje sudbine, jer taj dobar život te knjige, priča, svjedoči o tome da je dopro do njihovog srca, do njihovog uma. I evo, nisam već nekoliko godina bio ovdje u Rijeci, pa ću pored ove priče, pored knjige Priča o samoći, nešto ću malo progovoriti i o zadnjem mom romanu, Nekoliko ptica, jedno nebo, koji je imao 4 izdanja, koji je izišao prije 3 godine. Tako da evo, to je jedna lijepa prilika da napokon se nakon duže vremena obratim mojim čitateljima iz Rijeke. Većina ovih priča nastala je proteklih 7-8 godina, ali najstarija u zbirci je nastala prije 25 godina, jedna prije 20, ostale su zadnjih 7-8 godina. Mislim da su izrazito vezane za naše vrijeme. Ne govore samo o samoći, govore i o osamljenosti. Ja se negdje usudim reći da je samoća i osamljenost dominantna tema 21. stoljeća. Nažalost, to je tema koja se, nekad se samoća i osamljenost ticala ljudi starije životne dobi. Sada, kad govorimo o samoći i osamljenosti, govorimo čak jako, jako puno o mladim ljudima. Ja se usudim reći da je samoća i osamljenost dominantna tema 21. stoljeća. Možda je to i neki odgovor zašto je knjiga tako dobro naišla na recepciju kod čitatelja i kod kritike. I imam osjećaj da je to, nažalost, ono što će nas mučiti i u desetljećima koji dolaze. Evo, ako Bog da, nadam se da će biti manje osamljenosti i samoće u životima onih ljudi koji se budu družili s knjigama i sa ljudima koji vole čitati knjige, ali, nažalost, to je tema koja pogađa suvremeni svijet.